rujna 2002. godine. Od tada smo prošli puno tih razvojnih faza. Krenuli smo sa kooperacijom sa poljoprivrednim proizvođačima i poljoapotekama i danas nam je to jedna od glavnih djelatnosti, s tim da smo u zadnjih nekoliko godina prisutni na europskom tržištu. Otkako je Hrvatska ušla u Europsku uniju, okrenuli smo se europskom tržištu. Naši partneri su glavni lokalni poljoprivredni proizvođači koji kupuju našim poljoljekarnama, s kojima ugovaramo proizvodnju ratarsku i od kojih otkupljujemo njihove proizvode. Te proizvode kasnije izvozimo. Imamo izuzetno visok rating u Europskoj uniji. U tom nam je doprinijela organizacija Dunav Soja. Mi smo bili prva firma u Hrvatskoj koja se uključila u tu europsku organizaciju i preko njih su se ti kontakti širili, tako da smo došli do vrlo kvalitetnog vanjskog tržišta. Jedni od najvažnijih partnera su nam u Belgiji, Njemačkoj, Austriji, Švicarskoj, Italiji, Mađarskoj i još nekim zemljama. Neki logični daljnji slijed razvoja bi trebao ići u finalizaciji proizvoda, jer mi svi u Slavoniji prodajemo samo sirovine, što je jedna vrlo loša situacija. Znači moramo imati neki proizvod koji će biti tražen, koji će imati dodatnu vrijednost i takav proizvod pokušati plasirati. U svakom slučaju naš zaštitni znak od naše firme je Dunav Soja. Znači mi smo u soji jako puno napravili i na osnovu soje smo se i razvili. Ali ne smijem preskočiti još jedan ključni dio našeg razvoja firme, a to su europski fondovi. Još 2012. godine smo započeli sa IPARD programom. Izgradili smo silos i postrojenja i do sada smo koristili 3 puta fondove i pripremili smo dokumentaciju za 4. natječaj. Mi smo u stvari jedna vrlo mala tvrtka, imamo svega 15 zaposlenih djelatnika koje, moram istaknuti, bez njih ne bi bilo nikakvih uspjeha. Vrlo kvalitetna ekipa. Moj moto bi bio: uspjeh je posljedica aktivnosti. Ako ste aktivni i nešto radite, morate uspjeti.